ali mogu sve znači da imamo krajem, ali sam se jako živio da se sretim Prišoknula nam je redateljica da imate puno savjeta za mlade, možete li podijeliti jedan s nama, što je to što savjetujete danas mladima? Evo, da ta ambicija, imaju uvijek moj put, u jednom opisima, skromačka, mladog čovjeka, ja za inspiraciju, upoznao onome što gospodin Blažević govori,